Vrati mi ljubav, naslov je nove pjesme Maje Sar. Cepterovi proizvodi predstavljeni u Zagrebu. Gordana Ivanjek Tušek predstavlja pjesmu Zacajte vse. Vrati mi ljubav, ako jednog dana sreću pronađeš i vremena nam ostane, još uvijek sam budna, čekam da se javiš, već je 11 i tako mi nedostaješ. Čekam sada pola tebe, a pola mene već znam. Da se više ne nadam, vrati mi ljubav, vrati mi sebe. Gdje god da pogledam, vidim samo tebe. Vrati mi ljubav, čuvaj mi sreću. Život mi daje sve, bez tebe ja neću, ne. Vrati mi sebe. U tišini straha opet pitam se, da li ipak voliš me, još dišem za tebe. Ispod ovog mraka svjetlo bori se, dođi i uvedi me. Tamo gdje se boje, miluju dvoje, u svim životima. Opet tražit ću te, znaj, vrati mi ljubav, vrati mi sebe. Gdje god da pogledam, vidim samo tebe. Vrati mi ljubav, budi mi sreću. Život mi daje sve, bez tebe ja neću. Vrati mi ljubav, vrati mi sebe. Ništa mi ne znači da znaš, ako nemam tebe. Vrati mi ljubav, budi mi sreću. Život mi daje sve, bez tebe ja neću. Bez tebe ja neću. Bez tebe ja neću. Vrati mi ljubav, vrati mi sebe. Ako nemam tebe, vrati mi ljubav, budi mi sreću. Život mi daje sve, ali bez tebe ja neću. Vrati mi ljubav, vrati mi sebe. Ako nemam tebe, vrati mi ljubav. Cepter od osnutka radi na unapređenju kvalitete života, nastojeći biti dio svakodnevnice svojih korisnika. U tom duhu jučer je u zagrebačkom hotelu Antunović održan stručni skup posvećen primjeni uređaja Bioptron u preventivnoj i kurativnoj medicini. Glavni akter ovoga samoga skupa, odnosno predavači akademkinja Mirna Šitum, dr. Slaven Čiček, onkologija Vinogradska bolnica i profesorica Iva Dekari što se tiče samih hiperlet naočala. Ponosni smo što ovo duži niz godina i radimo i što smo bodovani od liječničke komore, naravno od komore medicinskih sestara. Znači idemo u nekakve
takvom smjeru da zaista svi koriste Cepter i pričaju o onome što mi jesmo, znači živite bolje, živite duže. Nije strano da Cepter svojim korisnicima, a i onim budućim, nudi bogat asortiman proizvoda u kojem svatko može pronaći nešto za sebe. Svatko ima nekih tegoba, uhobolja, zubobolja, reume, prehlade, znači Bioptron je našao mjesto u svakom domu. Znači danas će biti prezentiran Bioptron, polarizirano svjetlo, pa će biti terapijer, pročistač zraka, ionizator zraka, pročistači vode, naše naočale koji su zaštita protiv zračenja plavog svjetla, žutog svjetla, protiv depresije. Naravno, tu će biti spomenuto naše posuđe, porculani, bešteci, vaksi, posude za čuvanje hrane. Suradnjom s Hrvatskom liječničkom komorom nastoje promovirati primjenu svojih uređaja za svjetlosnu terapiju među zdravstvenim djelatnicima. U Švicarsku odakle dolazi taj naš proizvod, tamo imamo svoju tvornicu, svaka ambulanta, svaka klinika ima i koristi svjetlosnu terapiju, naš proizvod Bioptron. Nama je to neki konačni cilj, da u suradnji sa Hrvatskom liječničkom komorom što više liječnika, što više struke, liječnika, medicinskih sestara, fizioterapeuta prihvati taj proizvod i počne ga koristiti i na jedan način sugerirati ljudima da ga koriste u svakodnevnoj uporabi. Profesionalnost, trud i zalaganje neizostavni su dijelovi Cepterovog poslovanja, a upravo dugogodišnji rad na promociji i edukaciji korisnika pridonio je prepoznatljivosti Bioptron proizvoda. Mi smo toliko pričali, prezentirali naš Bioptron zadnjih 15 godina da je to sada ona Cepterova lampa i to je veliko zadovoljstvo, a da nije upravo bilo ovakvih invenata, podrške, struke, truda svih naših suradnika, profesionalaca i oni koji su honorarci na terenu, ne bi toga bilo i naravno na milijone već svjedočanstava korištenja. Imati jednog malog doktora u kući za bebu od jednog dana, za bakicu od 100 godina, za cijelu obitelj, to je ono, ili ga imate, vam treba, treće nema i to je to. Polarizirano svjetlo velika je pomoć u grani kirurgije. Mi prvenstveno koristimo u liječenju akutnih, odnosno kroničnih rana. Kronične rane su veliki javnozdravstveni problem i upravo hiperpolarizirano svjetlo putem Bioptron lampe pokazalo se kao vrlo korisni aparat u liječenju takvih rana. Nažalost, to su rane koje cijelo i mjesecima, pa neke čak i godinama i ovo nam je vrlo važan aparat, odnosno vrlo važan alat u liječenju takvih rana i da takve pacijente u stvari što prije, odnosno u što kraćem roku vratimo u nekakav svoj normalan život. Dugačak je popis benefita ovog proizvoda. Jedan od njih je i svakako anti-age efekt. Bioptron vam pomaže u sprječavanju starenja, smanjuje bore, međutim pomaže puno daje pozitivan i jači učinak kod nekih kozmetičkih tretmana i kozmetičkih proizvoda koje koristite. Samo 10 minuta dnevno sa Bioptron svjetlosnom terapijom smanjuje bore, znači jedan potpuno siguran, neinvazivan tretman koji možete koristiti kući, a koji nema nikakvih štetnih nuspojava. Okupljeni su imali priliku saznati više o Cepter sunčanim naočalama, važnosti očuvanja zdravlja očiju te utjecaju štetnih zračenja na vid. Mi pružamo kvalitetu života kroz svoje proizvode po širokom asortimanu naših proizvoda koji je ljudima manje više poznat, a stalno nešto upotpunjavamo i dodajemo. A ovom prilikom bi istaknuo, pošto se govori puno sad na sunce dolazi o štetne, neštetne zrake i tako dalje, svi nas sugeriraju, od Cepter sunčanim naočalama sa molekulom Fullerene C60 koja izvrsno štiti naše oči u sunčanim danima, kako vani, tako i unutra. Mislim da je osviještenost o štetnosti takvog svjetla zaista na niskom nivou i da se mnogi ni ne trude da osvijeste ljude da je to zapravo štetno, jer je to veliki biznis, prodaja mobitela, prodaja monitora, prodaja televizora. Naravno da nije u interesu da se dozna da je to štetno. Dio programa bio je posvećen i kvaliteti vode kao čimbeniku svakodnevnog zdravlja. Mi smo već dugogodišnji partneri Cepter tvrtke u Hrvatskoj, bavimo se sustavima za pročišćavanje vode koji su jako interesantni proizvodi i već par godina i Cepter surađuje zajedno s nama na tom području. Naši sustavi
podižu kvalitetu stanovanja, kvalitetu života, jer ljudima omogućavaju da žive u prostoru koji je oslobođen kamenca, znači voda je pročišćena, nema kvarova u proizvodima, uređajima koji rade na vodu. Na kraju susreta zaposlenici su podijelili pozitivne dojmove, ističući kako su upravo ljudi, zajedništvo i osjećaj pripadnosti ono što Cepterovu zajednicu čini posebnom. Cepter vam je jednom Cepter, zauvijek Cepter, znači ja pozivam sve ljude da se učlane, da vide benefite Ceptera, znači da vide benefite i zarade i upoznavanje novih ljudi, živjeti zdrav život, primjenjivati zdrave proizvode, mogućnosti su, nebo vam je granica. Zato što je to jedna velika obitelj, najbolja kompanija u Cepter svijetu i niko nema što ima Cepter. Vjerovali ili ne, funkcioniramo kao obitelj. To je ta misija koja je postavljena od vizionara našeg gazde, gospodina Filipa Ceptera, i prenosi se s generacije na generacije novih suradnika. Naravno, najuporniji ostaju i oni koji su spremni slijediti i živjeti tu misiju, tu su gdje jesu po 30, 40 godina. Ja sam 20, a kažu da sam u vrtiću. Da znate koliko ih ima, od prvog dana su tu. Gde su danas tvoje črne oči? Gde je svetlo kaj u njima spi? Skrili su nas vetri ove noći. Sama spima čujem da i ti. Gde su danas tvoje tople ruke? Da večer dojde znova išće mi. Suze oči ne mrem si pomoći, jer vreme naše laži spralo mi. Zacajte se kaj smo delili, još nebo šumi naše reči ljubavi. Zgubljeni kus, skrili smo se mi, strahu senjati. Zacajte se, jer glasi sedi su, ne mremo mi sebe lagati. Ja dajem ti ključ od vrata zaprti, gde ljubav još živi. Gde su danas tvoje tople ruke? Da večer dojde znova ih ženi. Suze oči ne mrem si pomoći, jer vreme naše laži spralo mi. Zacajte se kaj smo delili, još nebo šumi naše reči ljubavi. Zgubljeni kut, skrili smo se mi, strahu senjati. Zacajte se, jer glasi sedi su, ne mremo mi sebe lagati. Ja dajem ti ključ od vrata zaprti, gde ljubav još živi. Zacajte se, jer glasi sedi su, ne mremo mi sebe lagati. Ja dajem ti ključ od vrata zaprti, gde ljubav još živi.